Ako ste zaljubljenik u nogomet, a odluke trenera ili izbornika vas živciraju, možda imamo rješenje za vas. Mogli biste se okušati u fantasy futbalu. Igra je virtualna, ali uzbuđenje je stvarno. Detalje doznaje Jure Grbeljak. Mnogo se zalapurani zaljubljenika u najvažniju sporednu stvar na svijetu često nađe situaciju kada je glavnom rijeku izgledno kakav nogometnih simulacija na konzolama, da postoji još jedan način. Specifična online platforma na kojoj možete sastaviti momčad čiji se uspjeh temelje na izradi stvarnih igrača. Fantasy futbol je dimenzija koja je nedostala svim pravim samtim izbornicima. Fantasy futbol je u stvari, ili to položaj nazovemo, službena igra Engleske premier lige, gdje igrač dobije određen budžet i za taj budžet može birati 15 igrača, pravih igrača iz lige. I ovisno kada se igrač igra u pravom životu i pravim utakmicama, igrač dobija bolje. Dobro, ali zašto baš Engleska liga? Postoje li platforme i za ostale lige? Pa mislim da najbitnije jer u stvari to je jedna igra koju sada financira liga. Mi se ostavlja fantasy igre ne financiraju službene lige, pa je ovo onako najsigurnije, najbolje napravljeno, ima nešto igrača, najsigurnije. Razvila se i prava mala hrvatska fantasy Premier League zajednica, koja je brojnija iz godine u godinu. Ukupan broj igrača trenutno je 3 miliona, a Hrvata od toga ima oko 5.000, ja mislim da oko 2.000 sigurno. Uspjeh vaše virtualne momčadi ovisi o performansu stvarnih igrača na pravim travnicima. Biramo golmana, obrambene igrače, vezne i napadače. Napadači za gol dobivaju po 4 boda, na primjer vezni 5 i obrambeni 6. Sve se to na kraju zbraja i uspoređuje s rezultatom svojeg protiv. Dodatni žalj je igrati izravno protiv svojih prijatelja. Fantasy Premier League također nudi mogućnost kreiranja privatnih liga ili pridruživanja javnih. Zove se znači Ognjska Fantasy Liga, ima 20 članova, za sad isto u početcima je to sve bilo malo mizernije i nije se tako shvatalo kao što danas shvaćamo, znači većina nas prati to svaku utakmicu baš radi igrača, radi skora koji na kraju tako rezultata. To je head-to-head liga, to znači da u svakom kolu igramo jedan protiv drugoga. Boduje se tako da ako pobjediš baš taj pravi nogomet dobiješ 3 boda. Neriješeno se jako rijetko događa 1 bod i poraz 0 bodova. Otvorili smo i vlastiti forum u svrhu komentiranja tih utakmica i našeg zajedničkih pokretaja uspoređivanja bodova, čisto da bi se digla još više napetost te lige i da bi se možda stvorila neka rivalstva. Zanimljivije. Ponekad zajedno pratimo utakmice, ponekad ne ovisi o tome to i sad slobodan, ali znamo se često naći subotan. Za najbolje virtualne trenere postoje i izdašne nagrade. Registracija na platformu je potpuno besplatna i pristupačna svim zainteresiranim. Postoji glavna nagrada za pobjednika sveukupnog ljudi u svijetu i to su solidne nagrade putovanja u London, gledanje utakmica, karti znači za utakmice, a u našoj mini ligi koju smo sami organizirali, eto, po dogovoru smo odredili ove godine da ćemo kupiti trofej i da se pobjednici odnesu javno. Princip registracija je najjednostavniji, preko mail adrese se registriraš, dobiješ svoju kuću, nakon toga moraš sastaviti svoju momčad i onda ti samo ostaje da dođeš u ligu koji